ne mogu toliko. To predstava je predstava dosta orijentirana prema transgeneracijskom nasilju. Što ja iskreno u obitelji nisam imala, tako da ne mogu svjedočiti o tome. Ali mogu tipa o nekom susretu a, tradicije i a, ajmo reći nekog našeg novog svjetonazora, naš mladih, a, nas mladih. A, ne a, nužno u smislu otpora prema tradiciji u tome da ne želimo više slijediti pravila naših starih, nego jednostavno pokušaj prihvaćanja i shvaćanja toga nečega što se prije radilo, što je moralo biti tako i tako, što su bile jasne, jasne forme, jasne norme. Do ovog danas gdje smo puno više, mislim, slobodni u našem svijetu, ne? A, tako da, da, to bi moglo sporediti kao nešto što se provlači kroz moj život, što ne mora nužno biti ono negativno.